Lej, ali ja ves. Upajit. Ja, podlave. Gdje ste bili peglic? Čuli su zid, alo. Ne može. Pazi! Kako toga bez brojene? Krađa parela, imate 5 sekundi da bežite odavde. 5, 4, 3, 2, 1, 0. 3, 4. Ne kurce, stani ovdje u čošaj, stani ovdje u čošaj. Među 5. Low. Šova ili uvjera be? Dead. Ne, ja sam dead. Edet. Dek si Varko? Tuk sam, jedan mjesto. Baj peda se peglica тук да се мъчам. A stvarno? Vika, auto vika. Šo? Gotovo. Vika pogled auto. Alo, ja znate da to što radi s peglicom možete da ih kačite da im namestite vara na familiju. Знаеш що направам? Ти омутва броят отгоре. Да знаме лайт. О, nema To je šta sve brojiš odbrane već, samo pucaš. Bravo, Stefane. Jedan, Idete izvršite. 5, 4, 3, 2, 1. Ja sam dead. Ja sam dead. Piju, pazi. Ова позад. Нищо, идех и аз ще. Така че вялова. Да. Ач. A dio va Ivan, ubit ću ga. Stefan,